stanje? Pa to je ono što smo mi jučer radili. Svako od nas pojedinačno. Znaš kako sad nema mjesta kritika da ti kažeš šta je ovima? Šta ovi rade? Ma ti si to radio, pa ti si to naučio. Pošto ima među nama pogotovo oni koji sigurno i tekako imaju želju za promjenu. Stanjem u zajednici. Allah vam daje da vam danas bude ovako kako jest. Da imate takvu soluciju, takvu mogućnost od Allaha, da možete da pripremite vaša djelovanja, vaše organiziranje, da se pripremite za jaču i bolju suradnju sa vlastima ovdje. Da se pripremite za bolju suradnju sa svakom, sa svakim. To je vrijeme. A da ne govorimo sada da imate mogućnost da pripremite vašoj djeci bolje sutra. A ovisi to sutra od vašeg ovog danas. Šta si nalijete? Šta si posio? Kakav si projekat uradio? Jesi ti išta učinio da se promijeni ovo sutra? A imaš priliku dato ti je ovo danas, zdrav, došlo na džumu. Ne smijemo biti od onih za koje će Allah Đelešanu reći na onom svijetu kad budu došli ljudi, kad budu vidjeli kako nisu se pripremili za taj dan, kad budu vidjeli šta su fulli, reći će manjara da mi moraš mi vrati na samo jedan dan, ja ću biti to. Kaže Allah, to je samo priča, to je samo tvoja riječ. A vjernik će iz ovog ajeta ovdje povuku. Jesi se probudio jutros? Jesi, zdrav, obuko se fino, žena, djeca, posao. Zamisli, Allah ti je dao dan, probudio te, vratio te. Evo ti nam dan, ti strah. Dakle, jednim dijelom kao da tražiš, postavi se u ulozi onoga koji je došao tamo. Nije iskoristio ovdje i sad kaže, ja me vratim. Ko da si traži da te vrati, Allah te vrati da dobio si dan, evo ti ga. I sad evo ti dan. Evo ti danas, dao sam ti nov dan, da ga iskoristim da se ne bi pokajao sutra, da ne budeš od onih koji će reći, ja me vratim makar jedan dan. Eto, evo ti dan. Evo ti taj dan. Svati svaki dan da je on tvoj, dat od Allah kao dan. Hajde sad isorganiziraj. Pripremi se. Dao vam je Allah Đelešanu takvu mogućnost. Čujem da je Allah spustio milost da država donese takav zakon u kojem svako od vas može da se uključuje u onome što je njemu, u zajednicu svoju, da se uključuje kroz državne institucije gdje može da plaća članarinu kroz porez, preko poreza. Zamisli koje olakšanje je 0,7% i to država traži. Što? To je dar, gledajte, to ko dar od Allaha vama da. Da ne biste ojačali, ne biste pojačali suradnju, ne biste se oslobodili od ovisnosti od ovoga, od onoga, hoćete li imat, nećete. Hoće li imat tvoje dijete mjesto gdje da uči u džami, hoće li imat prostorije gdje će tvoje dijete da se organizira, i svjetski i vjerski. Sve su te mogućnosti vama otvorene, zato braćo i sestre, iskoristimo dobro ovaj dan u kojem nam je omogućeno da možemo da jačamo svoju kulturu, svoj identitet, svoj jezik, da jačamo dakle blago kojeg nosimo, a ova država nam otvara polje da pojačamo to suradnju. Nemojte to ni po koju cijenu propustiti. Iskoristite u pravom smislu riječi i animirajte svakog onog zapamti. Jer onaj ko dođe, ko sabere snage da dođe na Bajram u džamiju, iako nikad ne dolazi. I on je taj koji želi da učestvuje. Čak se dešava među njima da da troduplo više nego onaj korekno da dođe u džamiju. To ne znači, Allah, naš sad ovdje, ne znam ko je bolji, ne ulazimo to ko je bolji. Allah zna zašto ga je doveo. Mi imamo zadatak da čim je došao, on isto kada kaže, pomozite mi, ja želim turista, ali ne znam gdje sam trupao. Pomozite mi, rješavajte. Nađite metodu kako da ja postanem taj koji će moći svoje djece da pripremi bolju mogućnost sutra. A svi imate tu mogućnost da iskoristite sad. Svi. Allah zna, hoćeš dobiti sutra.
First result. Danas je taj dan koji je najvažniji, a još Mubarek dan, Mubarek dan. Ređep, završit ću ovu hudbu sa hadisom u kojem često ga spominjem po hudbama kad se nađem, jer je meni odgovor na sva pitanja i raspitivanja i nejasnoća koje postoje među muslimanima, zašto su ovi laki, zašto su oni naki, zbog čega su neupizani muslimani, zašto su ovako, ne znate, ovaj hadis će začepiti ušte i meni i tebi i naredit će nam da radimo ono što treba da bi spriječili ono što je do nas. Taj hadis glasi. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem se prenosi da je rekao i nama, bileži to predaju, إذا عظمت أمتي الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام. Kada moj počne veličati materializam, materiju, dunjavu, bit će im iščupan autoritet islama. Allahu akbar. To znači, brate, sestro, ne smiješ dozvoliti da pare budu preče od sina tvoj, od brata tvoj, od komšije tvoj. Ne smiješ dozvoliti da pare budu preče od tvoj komšije, iako je nemusliman. On ima čast, on ima svoje pravo da bude zaštićen sigurno na tebe. A mi, ako se ne uključujemo u projekte koje nam se nude, inače sad kroz plaćanje, dakle ove članarine, gdje nam se omogućava da djeci dokažemo da su nam ona preča od para, onda nakon kako ćemo situaciju doći. Doćemo situaciju da ćemo životom svojim pokazati da su nam preče pare i od same djece. Jer mi stalno govorimo šta radi, što za koga? Da bi djeci bilo bolje. Pa vidiš da im nije bolje. Pa vidiš da ga nema. Pa vidiš da se drogira. Pa vidiš da nemaš komunikaciju sa njim. Što? Zato što nisi mu interesantan ti ili ja. Ali gdje ima okruženje, gdje ima zajednicu, gdje ima jaku islamsku zajednicu, gdje on može doći. Pa kad vidi profesora, doktora ko će mu bolje kazati nego ja i ti, on će osjetiti to. On će se da nije dobro. 100 puta da se mu roditelji kao i ja ne mogu svom djetetu dobro kazati. Zato tražim onoga koga on cijeni, da mu on prešalta, da mu on kaže, on više nije uvjerujem me. Onda se više prima od njega, to je Allah tako dao. Znači, drugi dio hadisa glasi, kada moj ummet, moja zajednica, bude hladnokrvna, ravnodušna, prema naređivanju dobra i odvraćanja od zla, bit će im spriječen beriket objave. Šta ovo znači? Urimet beriket al-vahyi. To znači imat će Kur'an napisan, učit će Kur'an, ali neće nalaziti rješenja za postojeće probleme u zajednici. Evo mi imamo Kur'ana i štampi, i tefsira i svega, ali zašto ne nalazimo rješenja? Zato što inače duša nam je da samo kritikuje, da napadamo, da pričamo protiv drugog, a zaboravljamo sebe. I zato što hoćemo da naređujemo da neko čini dobro, a mi to ne radimo. Zato što smo možda ravnodušni kad vidimo da neko radi haram, a nisi svjestan šta će pisati. Zato je razumijevanje pravo. Pravo naređivanje dobra jeste kada ti dobrim naređuješ, kada svojom strukom, svojom redovnošću na poslu, kad svojom originalnošću, posvećenošću, perfektnošću, kad ti odradiš posao, ti već pozivaš onog kolegu na poslu, onog bilo koga ko te okruži, ti ga već pozivaš, on se odmah pita kako je precizan, kako je nasmijan, kako je vesel, kako je dobar, otkud je to, ti već njega pozivaš ovdje. Kad on vidi da ti ne drogiraš se, ne kockaš se, ne kradeš, ne lažeš i tako dalje, ti već njega odvraćaš od onoga u čemu on jest. A ovdje je takva privilegija, čak i državne institucije imaju kroz organizacije koje djeluju da se zaštiti zajednica od droge, od alkohola i od svih ovih ovisnosti koje sad. Zamisli, projekti država.
surađuju sa tim institucijama koje inače zagovaraju islam. Oni zagovaraju islam, zabranjuju alkohol javno, zabranjuju drogu, zabranjuju svaku vrstu ovisnosti koja remeti čovjeku u psihu. Pa već oni rade ono što ti treba raditi. Uključi se, budi član te organizacije slobodno. Iako je nemuslimanska, ti budi član. Jer oni rade ono što Allah traži od tebe da radiš. Uključi se, dijeli, surađuj. To je poruka danas. I treći dio hadisa. I radi se opet umeti sapatat min ajni Allah, evo min ajni rahma.